Ekstreme i vodili smo računa da svi oni koje ljudi prepoznaju kao istaknuti članovi Hrvatske demokratske zajednice budu na tim listi. Važno je naglasiti da postoji jasna razlika između liste koje smo predložili mi i one koje su predložili predstavnici SDP-a i njihove velike, kako smo ih nazvali, kupasičarske koalicije gdje... Rekao ministar se ne smijemo. Oni planiraju. Ja ti kažem, jedno sam tu je. Nešto. Koliko mandata očekujete? Mi očekujemo pobjedničke rezultate. Brojevima. Pa ja mislim da je bilo dobro da ponovimo mandate iz 2016. S kim borite? Sa hrvatskim građanima, ali su naš glavni savjest. Počnemo se zapravo. Smetam. Isto kaskaderi moja.